It's me again. What should I say? It's Nemanja. Nastavljamo tamo gdje smo stali, znači za auto izlazimo, došli smo na Pihu. Piha, playa, blizu. What? Hey. Somebody is always acting like my mother. And we know everybody who is my evil stepmom. Hello. E, da, ljudi, e, bravo, ovdje smo sada Piha Store. To je kao ovaj, za kamp, naselje i ostalo, tu ispred plaže. Plaža je savršena. Kao što vidite sa slikama, gore sam poslao. Ovdje je za čekanje za toilet. Da. Pravit ćemo ga još jedan kut dole. A sad je ekstra. Nezvanične informacije da su razočarani turisti cijelog sveta zbog bad weatheringa ili ti lošeg naše klime, male temperature. Ok, catch up you later. Ciao!